Ovome dodajemo da počinje i nacionalna zdravstvena kampanja Oživi me, kojom se želi podići svijest građana o važnosti poznavanja jednostavnih postupaka oživljavanja osobe koja doživi srčani udar. Tijekom listopada u gradovima diljem zemlje građanima će se omogućiti vježbanje postupaka oživljavanja na lutkama. U projekt se uključila i RTL televizija, a kampanju će se moći pratiti i putem posebno osmišljene mobilne aplikacije. Ciljevi kampanje su smanjiti broj onih koji nepovratno gubimo nakon što dožive srčani arest, srčani zastoj. Srčani zastoj je najčešći uzrok smrti u Hrvatskoj i u svijetu, neposredni uzrok. 9000 ljudi godišnje, svaki sat jedna nagla srčana smrt. Ako se ne poduzme promptna reanimacija, promptna masaža srca i eventualno umjetno disanje, sa svakom minutom šansa da osoba preživi pada za 10 do 15%. Drago mi je što se RTL uključio u ovu hvale vrijednu akciju. Ja osobno želim biti superjunakinja koja će znati spasiti nekome život. Želim biti dio zlatnih ljudi koji će u zlatnim minutama znati to i kako učiniti, jer porazan je podatak da 9000 sugrađana godišnje izgubimo zato što im ne znamo kako pomoći. Zato bi bilo dobro da nam se svi ljudi u Hrvatskoj pridruže.